Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o empatiji u praksi, znači kako ju prepoznati, znači o vulgarnosti u praksi i kako zapravo na detaljima prepoznati ne nužno narcise, nego klaster B i u biti na bilo koji način toksične ljude i kako upoznati onaj kako prepoznati onaj opozit, jel? Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Hvala vam što ste pretplaćeni na moj kanal i hvala vam što slušate reklame. Možete me pratiti na Patreonu. Hvala vam, znači, na svim donacijama koje me pošaljete. A ako želite raditi sa mnom, svakako mi pošaljite mail koji je u... Znači, možete mi se javiti, mail je u kontakti u opisu kanala. Znači, Idemo mi na posao. Znači, često me pitate i valjda je to nešto, mislim da je to prepoznavanje empatije, čak možda mnogo teže nego prepoznavanje vulgarnosti, ali dotaći ću se i toga. Vulgarnost je zapravo mnogo očitija, mada ona nas isto zna zavarati. Međutim, ono što sam primijetila da ljudi i moji klijenti i zapravo i moji prijatelji često ne znaju za onako prepoznati empatiju i često postoji ona neka sumnja je li to to ili nije. Zato idem na neke baš bazične, jednostavne primjere iz prakse. Neći, zapravo jedan primjer iz prakse baš mi je palo na pamet jučer i zato ovaj video. Znači, situacija je sljedeća. Dogodilo se meni. Znači, ja sam sudionik. Situacija je sljedeća. Supermarket. Supermarket tu ajmo reći u mom kvartu. I sad, znate kako u supermarketima, pogotovo sad ovaj COVID i to sve skupa, imam dojam da ljudi sve manje kupuju i slično i djelatnici u supermarketu nerijetko imaju previše zadataka koje moraju obavljati, znači unutar njihove smjene koju rade. Tako da, šta time želim reći, kasirka nije nužno samo kasirka, nego i slaže police i slično. Djelatnik na voću i povrću nije samo djelatnik na voću i povrću, nego hoda i u skladište i slično. Znači, time želim reći da ljudi koji rade, pogotovo u supermarketu, su vrlo, vrlo opterećeni i puno toga moraju, znači, pokriti de facto. A nekako je tendencija da je sve manje djelatnika znači za određene zadatke koje se treba izvršiti. I sad situacija je sljedeća, ja sam uzela nešto nebitno i krećem se lagano prema blagajni, međutim, uvijek imate ono u glavi, joj, jesam nešto zaboravila i slično, je li tako, ja hodam polako, pa ono, ako nešto uočim, ono će mi pas na pamet, fali li mi ili ne. I jedna djelatnica slaže policu, zapravo je to već pred kraj smjene, jel? I djelatnica slaže policu i dolazi žena, ali onako poprilično zločesto, dođe i kaže, jao, jel mi možete reći koliko ovo košta ovo ono? I sad ovaj gleda i kaže, kao, pa pogledajte na blagajni. Ono, pitajte ženu na blagajni. Kaže, je, ja bi, ali ne, tu nema nikoga. I zapravo ona počne raditi fakat dramu. Ono, zašto sad niko nije na blagajni kad je ona došla, jel? U to dolazi djelatnica s blagajne. I, mislim, ono, mogu pretpostaviti, vjerojatno je žena ili otišla, mislim, ono, na toalet ili slično. Znači, ta žena nije išla nešto bez veze. Ona je sigurno imala dovoljno dobar razlog da trenutno, znači, u tom trenutku ne bude na blagajni. Mislim da se razumijemo, supermarket je bio fakat prazan. I ona dolazi i čuje, naravno, dio tog razgovora. Ova zlica, naravno, ne želi otići kod nje, jer, Bože moj, zašto nije bila tamo? I vi vidite kako je toj ženi, inače, jako draga žena, mislim, ono, ja uvijek idem u taj supermarket, manje više, jako draga žena, i vi vidite kako je njoj uistinu se raspoloženje smračilo, ono kao zašto, jel? I vi vidite da je njoj jednostavno teško.
I tu ja dolazim i slažem te neke svoje artikle i ne kažem ja njoj ni dobar dan ni ništa, nego kažem joj jako vam je lijepa frizura danas. I istina je, drugčije se očešljala, jel? I u tom trenutku ona se na neki način onako samo lagano mikromimikom ozari kao joj pa hvala gospođo i to. I kao joj pa lijepo je malo to promijeniti. Mi tu uđemo u neku ono sitnu čakulu čisto iz jednog jedinog razloga. Znači šta je bila moja motivacija? Da skrenem njezine misli s ove zlice. Znači, i mislim da sam to i uspjela. I sad ovo nije priča da ja glorificiram sebe, nego mi je to najsvježiji primjer. A interesantan je zato što je vrlo neprimjetan i suptilan. Šta je suptilno u ovom primjeru? Ja sam mogla ništa ne reći, uredno reći dobra večer, platiti svoje artikle, sve spakirati i otići ča. I to bi bilo vrlo, vrlo legitimno i u redu. I ne bi time učinila ništa loše. Međutim, šta je nijansa, šta je onaj detalj, zašto se kaže vrag je u detaljima? Detalj je što bi ja takvim postupanjem propustila učiniti dobro. Jer pazite, život je čaroban, život nama uvijek da priliku. I život nama uvijek da priliku činiti dobro i učiniti ovaj svijet boljim mjestom. I držim da te prilike treba objeručke prihvatiti. Jer vrijedan život, ako mene pitate, je onaj život koji ima onu tendenciju povećavanja dobra na svijetu i među ljudima. I onda kad imate tu priliku i upotrijebite je, iskoristite je i obratite pažnju na ljude koji koriste te prilike. Jer to je ono što je vrijedno u čovjeku. Ne moramo mi činiti dobro. Ali je predivno ako to radimo. I da se mi razumijemo, kad činite dobro, vi se dobro osjećate. Ja uvijek kažem, to je na neki način jedan visoki, onako kozmički egoizam. Znači ono, pa ja se dobro osjećam ako se ta osoba osjeća dobro. Suprotno tomu je, kad činite loše, ne možete se vi dobro osjećati. Kako se možete dobro osjećati ako činite loše? Činiti loše je vulgarno. I sad, po čemu se prepoznaju, znači suprotno empatiji i dobromu, po kojim detaljima ćete prepoznati vulgarnost? Isto sam bila u jednom razgovoru i čovjek mi priča, ovo će biti priča o autima i parkiranju. Znači, ako znate Kvarner, onda znate kako je ovdje u biti infrastruktura dosta loša i mi stalno nešto ratujemo s tim parking mjestima i činjenica je na Kvarneru ljudi imaju tu tendenciju da fakat parkiraju di uspiju, jel? I to je nepovoljnost, jel? S druge strane, ovo je najljepše mjesto na svijetu, ako mene pitate. Međutim, mi smo tu naučeni živjeti sa tom nepovoljnosti i držim da trebamo prilagoditi život tomu. I sad, nakon ovog uvoda, u jednom sam razgovoru i čovjek mi priča kako jao strašno dobio je kaznu za parking. Zašto? Zato što je na ulazu u parking parkirao na šrafuru, znači ne na obilježeno parkirno mjesto, i sad dobio je kaznu za parking jer nije platio parking, jer de facto nije parkiran na parkirnom mjestu, već na šrafuri. I on ide meni objašnjavati kako je to nepravedno, nepošteno i kako će tužiti te ljude i slično. Ja njemu kažem, zašto si parkirao na šrafuru ako postoje slobodna parkirna mjesta? I pazite odgovor. Pa ja tamo nikom ne smetam. I tu on meni napravi schemu i slično. I sad, realno ne smeta nikome. Ja kažem, ok,
realno ne smetaš nikome, ali ti u cijeli parking parkiraš na šofuru. Rekao, što ti se to ne čini vulgarno? I on kao, ne, to je moje pravo. Razumijete? Znači, to je situacija u kojoj vi imate priliku i zapravo od vas se očekuje učiniti dobru stvar i ispravnu stvar. Međutim, vi svjesno činite neispravno. I ne samo to. Mislim, kako bi rekla, ja sam isto sama imam na neki način ono grijeh je da ne znam, parkiram na autobusnu stanicu zato što moram otrčati u ljekarnu i budem parkirana na 4 žmigavca 5 minuta, razumijete? I ja sam svjesna da to nije u redu. Ali ono, neka čovjek riskira. Ali ja nikad neću reći da je to ispravno. Razumijete? I ono, gledaš stvarno to minimizirati. Ne, ovaj čovjek je smatrao da on ima puno pravo tako postupati. I ne vidi u tome ništa vulgarno. I to je ono što je loše. To vam je, znate, to vam je isto kao ona situacija vraćanja kolica za trgovinu. Ako u tim kolicima ne morate staviti, ne znam, neku kovanicu. Po tome vi vidite, znači, je li čovjek ispravan ili nije? Je li čovjek vulgaran ili nije? To je detalj koji čini razliku. Jer svi mi smo verbalno super. Međutim, naša djela, naše ponašanje zapravo govori tko smo i kakvi smo. I najviše o nama govori naše ponašanje, što bi se reklo kad niko ne gleda. Naše ponašanje kad ne postoje penali za loš postupak. To vam je primjer sa kolicima za trgovinu. Neće vas niko kazniti ako ste ostavili kolica na parkingu. Međutim, koje dobro ste vi donijeli svijetu? Neko će doći, pa neće moći parkirati, pa će možda ogrebati auto, pa će vam početi spominjati familiju. Želite li tu lošu energiju? I ja stvarno držim da ljudi koji svjesno izazovu tu lošu energiju su najblaže rečeno vulgarni. Dobra je šansa da su zli, ali u praktičnom smislu imajte ih na oprezu. Znači, to su neki suptilni primjeri detalja u kojima se vidi je li osoba ispravna ili nije, je li osoba ima empatiju ili nema. Detalji su nestandardni namjerno. Jer, kako rekoh, vrag je u detaljima. Držite četvore oči otvorene, tražite vraga i dobrog i lošeg, jer puno ćete, sve, u detaljima ćete vidjeti sve. Samo gledajte. Tako da evo, ja vam želim da ste uvijek otvoreni oči, jer kad ste uvijek otvoreni oči, onda možete biti opušteni. Opustite se u ljepotu života. Hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame. Dapače, ostavite komentare ako želite podijeliti neko iskustvo, ostavite ih u komentarima, dobivamo jako puno lijepih komentara. Hvala vam za to. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!